Slaven Belupo i Gorica susjedi su na ljestvici, koje je uoči ovog kola dijelilo 9 bodova. Obje su momčadi rasterećene rezultatskog pritiska, ali željne u završnici prvenstva ostvariti što bolje rezultat. Kod Slaven Belupa ozljede diktiraju sastav momčadi. Zoran Zekić od prve minute dao je priliku na desnom boku Hlevnjaku, koji je u dosadašnjem dijelu sezone skupio samo 3 minute. Zvonarek, Brković i Crnac prijetnje su prema naprijed. Glavni sudac Marin Vidulin iz Kanfar. Nakon 5 pobjeda u nizu, momčad Gorica je upisala 2 poraza od Hajduka i Dinama. Trojica su u posljednjoj liniji. Gusto je u sredini terena gdje su Kalik i Fruk započeli kao polušpice iza kruza. Prva prijeti Gorica u 14. minuti. Paratskin je najbolje reagirao, Kalikov je udarac otišao preko vrata. Pet minuta kasnije Paratski je pogriješio. Kruz mu je uzeo loptu, poslao u sredinu gdje dolazi Babec koji je brži od domaćeg vratara i Gorica vodi 1-0. Treći gol Babeca ove sezone. Na drugoj strani, Crnac je krenuo prema vratima gostu. Pucao je, ali Kotarski je bio spreman. U 29. minuti, Fruk iz slobodnog udarca puca direktno u domaćeg vratara. U 33. je brza i dobra akcija Gorice. Musa Mohamed se priključio, dao za Kruza, koji je pucao preko vrata. Tri minute potom, Zvonarek je ubacio. Crnac glavom puca pored gola. Minutu kasnije, zbog ozljede, morao je izaći Mohamed Musa, a ušao je Mitrović. A u 39. Marina je odlično proigrao Zvonarek, no sjajna je bila intervencija Kotarskog, pa se na poluvrijeme otišlo s prednošću Gorice od 1-0. Odmah u otvaranju drugog poluvremena, u 47. minuti, sjajna lopta Kvržića za Zvonareka, koji je sam ispred Kotarskog, vratar Gorice čudesno brani. U 53. minuti, mala komunikacija glavnog sudca i VAR sobe nakon duela u kaznenom prostoru Keite i Kvržića. Ipak nije bilo ništa od kaznenog udarca za Slaven Belup. U 54. Crnac je probao s ruba 16 metara, njegov pokušaj otišao je pored vrata. U 66. Zapata je ubacio za Krstanovića koji puca glavom pored gola. Igrala se 72. minuta. Hođa je prošao po lijevoj strani, ubacio, a Krstanović sjajno reagirao u petercu za 1-1. Majstor jednog, majstor uvijek, 115. pogodak u HNL-u i 7. u sezoni. U 77. minuti protunapad Slaven Belupa. Krstanović je dao za Zapatu, obranio je to Kotarski. U 80. minuti Mitrović je ubacio nakon što je prošao po desnoj strani, Stojanovski je glavom pucao pored vratnice. U 81. minuti Kvržić je izvao slobodan udarac. Božić je najviši u skoku pored Sten Vordena, šalje loptu u mrežu i to je preokret Slaven Belupa za vodstvo od 2-1.
no nije tu kraj uzbuđenjima. U sudačkoj nadoknadi slobodan udarac je za Goricu. Kotarski je došao u 16 metara. Fruk je izveo taj slobodan udarac. Jovičić skače, a Babec posprema loptu u mrežu za veliko slavlje gosta. No uključuje se VAR soba. Provjerava se, je li Jovičić igrao ramenom ili rukom. Vidulina je išao to provjeriti i na kraju rekao ruka je, nema ništa od pogotka, ostaje 2-1. I onda duboko, duboko u sudačkoj nadoknadi protunapad Slaven Belupa u kojem su sudjelovali Krstanović i Svržnjak. Na kraju je Zapata zaobišao i Kotarskog i poslao loptu u mrežu. VAR je provjeravao i ovu situaciju. Na kraju nije bilo ništa od pogotka zbog nedozvoljene pozicije, pa je ostalo 2-1. Slaven je nakon 7 utakmica došao do pobjede, a Gorici je ovo treći poraz u nizu. Moramo se jako, jako dići, opet moramo raditi izmenu Muse, opet zbog ozljede, stvarno igrači nam padaju ko keglevi i odmah izlaze van, jednostavno dosta problema, ali dobro. Imali smo na kraju krajeva danas velik broj igrača iz naše škole nogometa. Mislim da sa Stubokom ta cijela situacija mijenja. Biće ih nagodinu još ih više i to je ono što me raduje. Jer jednostavno tome stremimo jer drugačiji put zapravo ne može da postati za nas.